Danas želimo poslati poruku o važnosti, rekao bih i nužnosti otvorene, iskrene suradnje svih dionika zainteresiranih za razvoj i napredak Hrvatske kako na državnoj, tako i na lokalnoj razini. Najbolji primjer za to je suradnja na razvoju projekata sunčanih elektrana koju smo ostvarili s općinama i gradovima širom Hrvatske. Ne samo da investicijski ciklus HEP grupe nije zaustavljen ili usporen, već smo plan investicija za 2020. godinu utvrdili u dosad najvećem iznosu u povijesti Hrvatske elektroprivrede na 4,9 milijardi kuna. Naša je razvojna strategija HEP 2030 usklađena sa novom energetskom strategijom Republike Hrvatske. S jednakim ćemo intenzitetom nastaviti investicijski ciklus s planiranim ulaganjima od 14,5 milijardi kuna u razdoblju od 2021. do 2024. godine. Doista izražavam čestitku upravi Hrvatske elektroprivrede na vizionarstvu koje ste pokazali prije nekog vremena kada ste odlučili ići u smjeru proaktivne politike prema našim jedinicama lokalne samouprave i zapravo otvoriti mogućnost da se u suradnji s njima realiziraju projekti koji će kako njima, tako i u konačnici hrvatskoj energetici donijeti povećanje proizvodnje iz obnovljivih izvora energije. 17 općina i gradova potpisali smo sporazume o suradnji na razvoju sunčanih elektrana ukupno procijenjene snage oko 120 MW. Dodatnih 60 MW osigurali smo akvizicijama projekata u razvoju. Dakle, Hrvatska elektroprivreda i danas pokazuje da je u kontekstu energetskog sustava definitivno kompanija koja će nositi hrvatsku energetsku tranziciju i hrvatsku tranziciju ka niskougljičnom gospodarstvu, što uistinu sve zajedno veseli. Uspješna provedba naših projekata u sklopu obnovljivog scenarija dokaz je sve povoljnijeg okruženja za ulaganja, zahvaljujući mjerama koje je poduzela Vlada Republike Hrvatske.